da viva za srednja viva, mila ka nosi nam slavna, mila si nam pije. Čovjeku koji je ostavio snažan trag u povijesti stvaranja Hrvatske vojske i moderne Hrvatske države. U ovim trenucima, kad nas preplavljuje tuga i bol zbog odlaska naših prijatelja i generala, dijelimo i tugu i bol s njegovom obitelji, jer su izgubili oca, djeda, sverka, dragog čovjeka, čiji je odlazak nemoguće nadoknaditi. Poštovana obitelji, izražavam vam najdublju sućut u ime pripadnika Hrvatske vojske. U ovim teškim trenucima dijelim i osobno vašu tugu i gubitak za čovjekom kojeg neiznimno cijenim. U vlastite sposobnosti, vjeru u uspjeh, vjeru u pobjedu. Jedan od njih je stožerni general Antuntus. Simbol hrvatske odlučnosti, obrani i stvaranju domovine, simbol želje za stvaranjem jake i moderne hrvatske vojske, a posebno hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Stvarajući viziju hrvatskog državnog vodstva na čelu sa prvim predsjednikom dr. Franjom Tuđmanom, general Tus kao prvi načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, hrabre hrvatske branitelje postupno je preustrojavao u snažnu hrvatsku vojsku. U tekst sastavu oružanu silu unio je duh čovjekoljublja u kojem je i sam beskompromisno sudjelovao. Bio je čovjek širokog obrazovanja, okrenut ljudima, spreman pomoći i podijeliti znanje. Njegovim smo odlaskom siromašni. General Tus bio je nenametljiv, čovjek koji je razumio vrijeme u kojem živi i usmjeravao nas da postanemo bolji, jači i uspješni. No spoznaja da smo u našim redovima među braniteljima imali čovjeka koji je bio i ostao primjer kako se voli i brani Hrvatska, čini nas ispunjenim. Načinom života general Tus potvrdio je da se može biti i ratnik, i vojnik, i gospodin, koji je u svom djelovanju postaje uvijek velik i isto. Takav nastav i predjeljenje je nadahnuo. Postoje ljudi koji su u svom djelovanju postali simboli hrvatske borbe tijekom Domovinskog rata. Postoje ljudi koje je sudbina izabrala za činjenje velikih stvari. U tu izabranu kolonu velikana kročio je general Tus. Pamtit će ga najraštaj hrvatskih branitelja, ratnika, a osobito njegovi piloti. Odlazak generala Tusa, odlazak je velikana. Stožerni general Anton Tus odavno je mjesto pronašao u Hrvatskoj knjizi slobode. U redovima onih najvećih, onih koji su sanjali, branili i oslobađali jedinu domovinu Hrvatske. Ponestaje riječi kojima bi se iskazala zahvalnost za sve što je general Tus učinio za Hrvatsku vojsku i Hrvatsku državu. Ostaje nam samo čuvati uspomenu na čovjeka koji nas je obogatio nadom, životnim stavom, odlučnošću i doprinosu općem dobru. Gospodine generale, hvala za vaš doprinos Hrvatskoj slobodi, počivali u miru. Poštovani obitelji, Tus, primite moju iskrenu sućut u ime cijelog ministarstva obrane. Stavio neizbrisiv trag u povijesti Domovinskog rata i stvaranja moderne Hrvatske države. Prisjećajući se generala Tusa, odajmo mu počast minutom šutnje sa zahvalnošću za sve ono što će trajno ostati zapisano na stranicama hrvatske povijesti.